Sina i Svetoga Duha. Danas, draga braćo i sestre, stojimo pred licem Božijim i pred ovim svetim moštima našeg mitropolita Antonija, obnovitelja, šedoka i arhipastira Crnogorske pravoslavne crkve. Danas se posjećamo ne samo njegovih dijela, nego i njegovog hoda, njegovog svještenog hoda, jer kao iskreni monah, iskreni čovjek, njegov hod je uvijek bio okrenut ka svjetlosti lica Božija i ka Gospodu. Naš mitropolit sveti bio je neko ko je umio da potraži izgubljeno, pa je tako u dijaspori okupio Crnogorce još 70. godina u udruženje i zajedno sa njima njegovao ime crnogorsko, kulturu, tradiciju i duhovnost. A onda, kada je bilo najteže, 93. godine u svojoj starosti, dolazi da okupi Crnogorce u Crnoj Gori, da upali kandilo ugašene vjere u našim srcima i da nam pokaže put jedinstva, put sloge i put kojim treba da ide Crnogorska pravoslavna crkva od tada pa do vijeka. Tamo i zašto se vraća u Crnu Goru? Da bi obnovio ono što su mnogi mislili da je zauvijek izgubljeno. Da bi obnovio sveti oltar Crnogorske pravoslavne crkve na kojem i mi danas služimo sa ponosom i sa bogobojažljivošću. Narod crnogorski je učio da moraju imati ljubav i njegove riječi koje su riječi evanđelja, a to je budite bezazleni kao golubovi, ali budite mudri kao zmije. Jer njegove poslanice, njegove riječi, njegova djela i njegova smirenost bile su poziv da budemo svoji, ne protiv drugih, da budemo slobodni, ali ne divlji, da budemo narod, ali da budemo uvijek narod Božji. Zato, sveti oče Antonije, moli Boga za nas grešne i hvala Gospodu što te proslavi i što te objavi opet među nama Crnogorcima. Neka bi Gospod Bog, molitvama Bogorodice i svetog našeg mitropolita Antonija dao nama prije svega zdravlja, spasenja i svega toga što dođe uz to. Amin Bože. Neka je sretan praznik svetog Antonija, mitropolita Crnogorskog.